Prilično sam zadovoljan kako to izgleda sada, ovo je međufaza naravno, gdje sam sa crnom Athenian Black ovdje intervenirao po ovom umetnutom dijelu furnira, koji je novi, za razliku od ovog ostalog koji je star preko 120 godina. Želio sam u stvari samo pratiti linije koje su već bile prisutne, samo ih malo produbiti, dati im malo te sjene. Kad se to dobro preko noći posuši, sutra ću još jednom malom intervencijom dry brush French linenom to sve skupa malo utopiti. I onda ću, kad se i to osuši, zaštititi sa lakom, onim lijepim, voskastim, fantastičnim, da mi on to malo zaključa, kako kada krenem topliti i svjetlati ovu drvenu nijansu u narednim danima, kako mi ne bi nove wash nijanse povlačile ovu crnu ili ovu French linen podlogu. Dakle, dobro je sa tim lakom u tankom sloju samo malo zaštititi, kako bi nam on u stvari zaštitio, zaključao tu našu osnovu. A ovo je u stvari osnova. Evo, kad se ovako pogleda iz daleka, na prvu se ne bi ni skužilo da je nešto umetnuto, a tek smo počeli, tako da stay tuned.